Tako je, ponosna povijest, a mi idemo i još malo do Tomislavgrada, do naše kolegice Anite koja je na terenu, da vidimo što se to zanimljivo događa, ko su gosti ovoga puta. Anita, li se čujemo? Pa evo Marko, čujemo se Marko. Ja se trenutno nalazim u Tomislavgradskoj bazilici, najljepšoj duvanjki kako su mi kazali, u društvu jedne predivne dame, jedne dame koja je spojila najizgledne spojevo, medicinu i glazbu. Dobra vam večer. Dobra večer i pozdrav svima. Evo, vi ste večeras ovdje održali jedan koncert u sklopu Dana Nikole Tavelića, pa evo, kažete nam kako je koncert protekao. Koncert je uistinu protekao stvarno predivno. Jako sam pod emotivnim dojmom. Prije koncerta, što sam morala spomenuti, odvijala se radionica za pjevače sve dobi i svih žanrova, te stoga smo na kraju bili pozvali i dvoje pjevača kao moje male drage goste. Smatram da je koncert zaista bio jako, jako lijep. Predstavila sam se dijelima Giuseppe Verdija, Mozarta, hrvatskog kompozitora Ivana Plemenitog Zajca, Schubertom i na kraju sam otpjevala duet Panis Angelicus sa Tomislavgradskim baritonom Ivanom Sušilovićem, koji je također naš zborovođa. Vi ste rođeni u Australiji, medicinski fakultet ste završili u Splitu, pa evo, živjeti na te dvije relacije kako je bilo, a korijene vučete također ovdje iz ovoga Tomislavgradskog kraja, kako je bilo nastupiti pred ovom publikom? Bilo mi je uistinu jedno veliko, veliko zadovoljstvo. Prvi put sam imala priliku predstaviti se Tomislavgradskoj publici, te naravno, impresije su mi zaista prekrasne. Ne mogu opisati osjećaj kojim sam preplavljena. Otkud ta ljubav prema medicini, ali i prema glazbi? Kada ste u biti evo, shvatili da se želite baviti jednim i drugim? Bilo je to jedno, to je pitanje koje vrlo često mi se postavlja, ali to datira od moje pete godine. Kada sam bila pred svojim roditeljima izjavila, majko i oče, ja ću pjevat, ali ja ću i liječiti. I naravno, to je cijeli jedan razvojni proces od posljednjih 25 godina koji je uslijedio, ako ne i više. I to je jedan baš ono Božji dar, ali kako bih rekla, velika i teška odgovorna misija, ali koja vas ispunjava koliko god postoji prepreka i teškoća, nas to ispunjava jer ih uspješno savladavamo i borimo se i nastojimo dati ljepotu ovom svijetu koji je danas u jednoj velikoj, kako moralno, tako i duhovnoj krizi. Ne kaže se džaba da glazba liječi na neki način. Vi ste spojili te dvije zanimljive karijere. Vratili ste se iz Australije. Zašto ste se na to odlučili? Odlučila sam se vratiti tamo gdje pripadam, u svoj dom. Svakako, hvala vam lijepa na razgovor i želim vam puno sreće u oba dvije karijere. Hvala vama od srca i pozdravljam vas sve. Evo, dragi gledatelji, bila je ovo gospođa Helena Mamić, koja je, evo, za one gledatelje koji se tek sada uključili, operna pjevačica i liječnica koja je večeras ovdje prije nekih pola sata upravo završila koncert koji je upriličen u sklopu Dana Svetoga Nikole Tavelića. Ana? Hvala ti, Anita. Hvala naravno i gospođi Mamić. Bilo je divno čuti ovo kako je rekla zašto je se vratila iz tako Australije. Je. Baš lijepi, lijep smirujući prizor tako iz crkve. Tako je, totalno, da. A mi u idućim minutama razgovaramo malo o